planovi Pelexa za novi investicijski ciklus, novu godinu i širenje? Da. Vrlo brzo plan nam je da dođemo na 40 centara. Rekao sam, znači Vrbovec je 29, 30 će biti Poreč, 31 će biti Zabok. Također mi u ovom trenutku imamo zemljište u Dugopolju, no isto tako promatramo više lokacija, onako od Požege do Opuzena, prema tome više lokacija koje pregovaramo u ovom trenutku da bi napravili iskorake i da bi zadovoljili naše kupce na svim prostorima Republike Hrvatske. U ovom trenutku naša roba je dostupna putem weba, putem click and collecta, vele prodaje, no želimo i maloprodajnim centrima za okružiti dostupno našim kupcima u svim dijelovima Republike Hrvatske. Strateški plan je definiran, mi radimo određena snimanja i u susjednim zemljama, prema tome vjerujem da u jednom srednjoročnom razdoblju ćemo napraviti iskorak.